jučer je u multimedijalnom centru Školjić otvorena jedna zanimljiva izložba. Višetonski brodovi pretvorene su u makete. Sve to odvija se u sklopu izložbe Makete brodova. O njoj, ali i u Centru tehničke kulture Primorsko-goranske županije i grada Rijeke, govorit će nam moji gosti. U studiju pozdravljam redom Vladimira Mića, Mladena Mitića i Oliveru Stanić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ajmo odmah na posao, Olivera. Što se to jučer odvijalo u multimedijalnom centru? Pa evo, mi smo jučer otvorili našu izložbu i prezentirali rezultate državnog natjecanja koje je održano u nedjelju 10.11. i nažalost bura nam je pokvarila svečano otvaranje koje je bilo predviđeno 11.11. pa je to otvaranje bilo u stvari u utorak 12.11. u jutarnjim satima. Evo, gospodine Mitiću, vidimo jedra su dignuta. Da li je to znak da je bura još uvijek puši ili ćemo je lagano spustiti pa ćemo lagano uz neki povjetarac? Pa možda bi bilo najbolje da podignemo sva ova jedra pa da krenemo punim jedrima naprijed. Tako je. Evo, prije nego što nastavimo s razgovorom, jučer smo dakako bili na otvaranju pa ćemo vidjeti što smo zabilježili. Razgovarali smo sa nekim brodom maketarima. Multimedijalni centar na Školjiću domaćin je izložbi Maketa brodova. Neki od najljepših primjeraka s netom završenog državnog natjecanja brodomaketara bit će dostupni posjetiteljima. Jedan od najljepših i prvonagrađeni na natjecanju je brod Željka Skomešića s Krka. Taj brod je vrlo važan za našu povijest jer su s tim brodom naši pomorci tu baš iz Primorja otkrivali zemlju Franje Josipa. Tako da je to je jedna vrlo značajna ekspedicija bila u periodu Austro-Ugarske 1872. Trajala je 2 godine i brod je ostal gore u ledu. Posada se kompletna vratila osim jednoga, čini mi se da je bil Čeh, koji je umro od tuberkuloze. Drugi su svi sretno vratili se u Hrvatsku. Sa svojim brodovima u boci oduševljava 92-godišnji Bogoljub. Iako, kako kaže, vid ga pomalo napušta, vremena za svoj omiljeni hobi još uvijek nađe. Ove brodove što vidite unutra, to sam ja radio u velikom mjerilu. Prema nacrtima, a prema visini plafona u boci, napravim mali nacrt. I sad po tom nacrtu treba napraviti brod vani. Ako je ovako, recimo, onaj tamo je širok 25 mm, a ulaz u bocu je 18 mm. Znači mora delati u 3 dijela. I ovaj je napravljen u 3 dijela, a ovaj tu isto tako u 2 dijela. I s čim to sve slažete? Malo žice, malo pincete, malo puno strpljenja i treba dobro vidjeti. Vremena? Ovako. Kad sam pred 8 godina radio, trebalo je za jednu bocu 30-40. Sad mi treba, ne znam, u jedan dan napraviš, jer ne vidi ja, ja sam zgubio nitku malo. Ali još služi ovo oto, jako povećalo i treba htjeti, samo htjeti, a onda se i može. Izložba je otvorena do 21. studenog. Olivera, evo, Bogoljub je rekao treba se htjeti, a onda se može. Prekrasno, 92-godišnji Bogoljub, stvarno inspirirajuće. Da, on je naš najdraži brodomaketar, to moramo reći. Od prvog natjecanja 95. godine je prisutan i ono što je specifično kod naših natjecanja, znači mi imamo 2 vrste ocjenjivanja, jedno je po međunarodnim pravilima naviga, a drugo je po nacionalnim pravilima. Znači, jedno se dešava svake prve, a ovo drugo svake druge godine. Tako da je ova godina i 10-godišnjica, znači 10 natjecanja po nacionalnim pravilima je realizirano. I naš brodomaketar Bogoljub Dokmanović je najstariji brodomaketar. I ono što on radi stvarno je jako zahtjevno, a pogotovo on ima problema i sa vidom, tako da mu treba još dvostruko više strpljenja dok dođe pod pravi kut da vidi da vidi pravilno sliku. Tako da stvarno je vrijedno divljenja ono što vam radi. Ali evo, kako nam je rekao, dobro povećalo i sve prolazi, čak i one najmanje sitnice. E, Mladene,
Ajmo malo, mi smo pripremili neton sa jučerašnjeg otvorenja. Što je najbitnije kad govorimo o brodomaketarstvu? Koliko je to nakon minutno izdan posao? Znači koliko treba to lagano raditi od detalja do detalja? Koliko vremena iziskuje? Pa čujte, to je individualno, zavisi od svakog modelara koliko je u tom poslu. Naravno, neko koji duže vremena se bavi s tim, koji je bolje opremljen alatom, da će brže napraviti brod neki amater koji se tek počeo baviti s time. Ali, recimo, jedan srednje težak brod, jednom srednjem modelaru, ispod godine dana nema priče. Evo, ovo je baš koji vidimo i na ekranu, dakle, to je taj pobjednik, ako se ne vara, možete malo, vi ste međunarodni sudac, pa opišite malo što ocjenjujete, kako se boduje brod, odnosno maketa? Pa, sistem je vrlo jednostavan. Imate 100 bodova od kojih se odbijaju bodovi da bi se na kraju dobio krajnji brod bodova koji nosi ocjenu samog broda. Znači, na kvalitetu se odnosi 50 bodova, na dokumentarnu točnost 20, na istraživački rad koji je samo u ovom Hrvatskoj nosi 10, obim rada 10 i opći dojam 10. Znači, ako počnemo od ovog općeg dojma, to je onako subjektivna ocjena svakog suca pojedinačno. Da li mu se sviđa brod, ne sviđa, onda obim rada nije ista stvar napraviti jedan galijun, jednu karaku ili jednu malu batanicu koja je zahtijeva puno manje rada i truda. Istraživački rad odnosi se na istraživanje samog broda prije početka rada. Znači, da li ta maketa ima već gotove nacrte koje se mogu kupiti ili su tu sati i sati uloženi u istraživanje, crtanje, merenje same makete. Dokumentirana točnost, to je znači točnost izrade makete prema nacrtu kojega je maketar donio prilikom ocjenjivanja. Znači, koliko je uspješno uspio prenijeti sve ono sa nacrta na maketu. I kvaliteta rada, to je znači da li su pogođene boje, kakva je obrada drva, konopa i tako dalje. Zanima me, evo, konkretno ove brodove neke koje smo vidjeli, jesu li to plovni brodovi? Mogu li oni sada da ih pustimo more, spustimo jedra? Da. Većina ovih brodova nisu plovni iz razloga što su to statične makete, tako se i nazivaju. Međutim, oni bi uz jednu malu preinaku mogli i ploviti. Recimo, ovi brodovi koji tu imate, moderni, koji su nosači kontejnera i to, oni su rađeni i za tu namjenu i oni mogu ploviti. Međutim, recimo, konkretno ovaj tu moj brod, on ne bi ovako plovio, trebalo bi ga opteretiti i onda bi to... Evo da malo i pohvalim ovaj brod, to je dakle, evo kako vidimo i na naslovnici izložbe maketa brodova, apsolutno najbolja maketa 2011. godine. Pa zaslužuje da nekoliko riječi kažemo i o njoj, stvarno jedan prekrasan primjerak. Pa to je maketa s kojom sam sudjelovao prije 2 godine na nacionalnom takmičenju. Radio sam ga 2 godine. Dvije godine, prvo je, kaže, kako sam rekao, prvo je trebalo napraviti nacrt, obzirom da nacrta iz tog vremena nema. Vodio sam se zavjetnim slikama, zatim ugovorima koji se mogu tu i tamo naći po muzejima u Dubrovniku. I uspoređivo sam je sa brodovima iz tog vremena drugih zemalja, koje eto, na svu sreću imaju nacrte. Pa sam uspio tako složiti tako jedan brod koji bi, po mom mišljenju, trebao tako da izgledao. Evo, rekli ste 2 godine, koliko je to sati? Se može uopće pomnožiti, dakle? Čujte, to je jako puno sati. Ja u početku uvijek počnem pisati, međutim negdje... Na kojem stanete? Nakon par mjeseci stanem više, pa se izgubim i više ne pišem. Ali evo, 700 dana, recimo da su 2 godine 700 dana puta, koliko otprilike dnevno? Čujte, ne radi se baš svaki dan. Ne radi se baš svaki dan, ali ja imam dana kada radim i po 10 i po 12 sati prekidno. A znači da je u prosjeku recimo jedno 5 do 6 sati dnevno. Olivera, evo, na ovoj izložbi maketa brodova i svega možemo vidjeti, dakle, i makete, ali i popratne neke sadržaje, o čemu se točno radi i tko je sve uključen u organizaciju.
Pa ono što mi najviše volimo na našoj izložbi, to su radovi najmlađih Riječana. Naime, imamo jako dobru suradnju sa riječkim vrtićima i, kako mi zovemo, drage tete, znači odgajateljice u vrtićima, motiviraju dječicu da izrađuju svoje makete. I ove godine su čak radili makete u bocama, što je jako zanimljivo i to nas jako veseli, jer samo maketarstvo, znači vezano s rijeke za more, i želimo da kroz svaki segment djeca shvate da žive uz more i da je more nešto gdje mogu naći svoja buduća zanimanja ili mogu biti vezana za more. A inače sam Centar tehničke kulture potiče mlade da razvijaju se u tom smislu usvajanja tehničkih znanja i vještina, informatičkih znanja i vještina, jer na kraju krajeva sve je to primjenjivo i u svakodnevnom životu i poslovnom. A ono možda što bi na kraju istakla, jer često objašnjavamo roditeljima da na tu najmlađu dob je jako važna veza za tehničke aktivnosti, dokazano je da motorika je direktno vezana i sa, znači, umnim sposobnostima. Znači, što više razvijamo motoriku, to se i razvija više i drugih mogućnosti, kao što je i brzina zaključivanja i učenja i svega ostalog. I vjerojatno dosta mladih inovatora i svega imaju u zajednici tehničke kulture Primorsko-goranske županije. Da. Kako stojimo i koliko su mladi uopće zainteresirani za ovako neke programe? Pa, kao zajednica mi objedinjujemo tu na području naše Primorsko-goranske županije. Imamo 48 članica, od toga su uključene 6 gradske zajednice. Naročito bi istakao ove gradske zajednice van našeg grada. Svi znaju zajednica grada Rijeke, koja je pojam, jel, i ostalo, ali imamo zajednice Crikvenica, Mali Lošinj, Kraljevica, Čabar, Opatija zadnja, koje su pokušale u ovom ustroju zadnjih godina da pokuša se probuditi tehnička kultura i dalje od grada Rijeke, koja je uvijek pojam, pa evo vidite i centar tehnike. I matica nekako, svi mojim ostavima. Tako da mi nastojimo na neki način to objediniti i sa svojim programima, da uđe u programe i van grada Rijeke, pa evo i predsjednik nam je iz Kraljevice, do predsjednik iz Čabra. I ogradi brodove iz Kraljevice. Evo, da, sad će... Barem ove male makete. Pa tamo vam postoji Nacionalni centar tehničke kulture i baš sam htio oko toga reći, mi imamo programe tamo koje financiramo, odnosno preko naše županije i zajednice. To je učestvovanje mladih iz osnovnih škola, gdje udruga pedagoga županije predlaže bolje učenike koji idu u tu školu, tehničkih aktivnosti u 6. i 7. mjesecu i robotike. To su dva programa. U sklopu tehničkih aktivnosti je i ova škola. Ovdje bi još istakao i ustanovu Dom mladih, koji isto tako kao naša koja je članica. Svih tih aktivnosti. Dobro, tamo je izvršitelj Nacionalni centar, jel, koji ima svoje stručnjake koji dolaze iz raznih gradova i tamo izvršavaju, a Dom mladih isto je tako jedan izvršitelj u sklopu škole mladih inovatora i mladih, evo, modelara bi rekao, jel, koji isto tako su izvršni organizator uz naše sufinanciranje, odnosno Primorsko-goranske županije, gdje se mladi okupljaju i to rade. Istakao bi sada, evo, drugu godinu, nešto poput sporta, da tako kažemo, da se uvede taj natjecateljski duh. Prošle godine je uvedena modelarska liga, jel, gdje je najbolji iz pojedinih županija na županijskom natjecanju, kao recimo u informatici ili ne znam što je tradicionalno već natjecanje ili mladih tehničara, tako sada se uvodi ta modelarska liga gdje bi najbolji na području sa županijskog natjecanja u našoj županiji se kvalificirali na državno natjecanje. Jel? Sva sreća je da je mladen iz Dubrovnika, pa se neće uključiti u tu radionicu, jer bi vjerojatno izgradio neki model čega god treba. Evo, da se nadovežem malo, za što ljudi pokazuju najviše interes, zanimanja, za koje programe, evo u sklopu Riječkog centra za tehničku kulturu, pa tako i onog županijskog? Pa u principu
to je sve, kako bi rekla, individualno. A na neki način je vezano i za marketing i uopće približavanje neke djelatnosti samim korisnicima na način da shvate na koji način bi ta djelatnost bila za njih korisna, što vezano za slobodno vrijeme, što možda za buduće zanimanje. I to je ono u stvari na čemu mi dajemo akcent u centru. I znači, jedna samo od aktivnosti je ovo brodomodelarstvo, ali u principu ono po čemu smo mi postali drugačiji od ostalih centara tehničke kulture, što pokušavamo tu tehničku i informatičku aktivnost vezati za poslovni život. Znači, pogotovo kod mladih ljudi, tako da u najranijoj dobi uoče što je njihov interes i što su njihove sposobnosti, gdje se mogu razvijati, gdje mogu biti uspješni. Tako da se uključuju u različita područja. Znači, ako govorimo o modelarstvu, onda recimo organizirali smo i škole za izradu maketa aviona, da bi iz te grupe mladih ljudi koji su bili u to uključeni, dio njih završio i kao aerojedriličari, kao piloti, kao kontrolori leta. Znači, to je nešto gdje su oni prepoznali svoj interes, počeli učiti, shvatili, danas sam baš to spomenula, da je mladom čovjeku jako važno da shvati zašto nešto mora naučiti, gdje je primjena. I zato bi apelirala na roditelje da prate svoju djecu, zašto imaju sklonosti i da ih uključuju u takve aktivnosti. Jer kroz takve aktivnosti oni shvaćaju zašto nešto moraju naučiti. Za nešto vrijedi potruditi, naučiti. Ma da, imamo, samo bi još to rekla, bilo je zanimljivo, jedan mladi dečko je mjesecima, subotom dolazio i aeromodelarstvo manje zanimljivo možda nego ovo modelarstvo, radi toga što bi često jedan stiropor sa finim šmirk papirom, brusnim papirom, dugo vremena morate ono slojić po slojić skidati i on je dolazio i to je radio, da bi nakon par godina rekao da on to u stvari nije volio, ali da je htio biti pilot. Izvrsno, svaka čast. Ajmo još za kraj reći malo, htjeli ste predstaviti jedan godišnjak, odnosno jedan almanah zajednice tehničke kulture PGŽ-a. Pa evo, ja bih predstavio ovu publikaciju ili godišnjak koji na neki način je prva publikacija u našoj županiji o tehničkoj kulturi i koja objedinjuje rad naših članica iz koje se lijepo vidi šta koja članica radi, kako funkcionira zajednica i kako odrađuje svoj dio posla. Vrlo povoljno se izrazila i Hrvatska zajednica tehničke kulture kao krovna organizacija i udruga naša koja je preporučila i ostalima zajednicama da tako nešto učine ili naprave. Tako da ovdje se vide koji su nositelji tehničke kulture u županiji i ostalo. Mladene, moram vas evo još pitati za kraj ovog našeg kratkog, ali ja se nadam zanimljivog razgovora. Koliko vrijedi ovako jedna maketa? Se može to uopće procijeniti ili... Čujte, to je opet individualno, zavisi o modelaru. Zavisi o modelaru, zavisi koliko je zahtjevan brod, kakve kvalitete. Naravno i od imena modelara sve to pridonosi prilikom formiranja cijene. Međutim, na kraju, kad izračunate koliko ste potrošili vremena za napraviti takvu maketu, satnica ispadne jako niska. Nije ona odvjetnička ili od doktora nekoga, nije takva satnica, ne? Nije, ni blizu, da. Ali evo da vam ponudim, imam 10.000 eura keša za ovu maketu, jer bi rekli izvoli nosi je. Ne mogu dok ne završi izložba. Jako mudar odgovor. Hvala vam puno evo što ste došli u studio kanala RI. Vama puno sreće sa ovim malim predmetima, vama također u zajednici jednoj i drugoj. I da se vidimo opet sa nekim lijepim primjercima, možda aviona sljedeći put, tako? Sa modelarske lige. Eto, izvrsno. Kad završi, kada budu oni najbolji primjerci, javite se i opremit ćemo studio sa modelima. Može. Hvala vam puno. Hvala. A nakon brodomaketarstva bavimo se problemima Primorsko-goranske županije. Odlazimo u Gorski kotar u kojemu je nezadovoljstvo izazvao predloženi zakon o regionalnom razvoju.